Danas pripremam domaću sirnicu ispod sača, ili kako neki vole da kažu, burek sa sirom. Ovdje imam brašno, tip 500, a detaljan recept ću vam postaviti u opisu videa. Prvo ću potkuhati tijesto. Brašno ću prvo malo posoliti. Prije nego dodam malo suncokritovog ulja, brašno i sol ću promiješati. Tijesto treba mijesti ovako otprilike nekih 10-ak minuta. Mora da bude mekano i ljepljivo. Kad završim sa miješanjem, premazat ću ga uljem, prekriti folijom i ostaviti 10 minuta da omekša dodatno. Tijesto je odmorilo 10 minuta, sad ću ga podijeliti u dvije kugle i ponovo prekuhati. Na pamučni stolnjak ću prvo dodati malo brašna, pa ću onda dodati kuglu. Prva kugla je spremna, isto ću raditi sa drugom. Kugle ću ostaviti ovako 10 minuta da ponovo omekšaju, a za to vrijeme ću pripremiti žar. Na malo razvučenu jufku ću dodati dosta ulja. Ovako nauljenu ću malo presaviti.
Prije nego počnem sa razvlačenjem jufke, pripremit ćemo sir. Ovdje imam 500 grama mladog sira, dodat ću jedno jaje, malo posoliti i pomiješati. Sir je spreman, ostavit ću ga sa strane, kad razvučemo jufke počnemo sa dodavanjem. Počnem je razvlačiti iz sredine. To je što se ova jufka da razvući, ovdje mi je pukla, moramo požuriti jer se tijesto jako brzo suši, u hladu je 32 stepena. Tepsiju ću dobro premazati uljem. Pa ću dodati malo palinti. I početi sa dodavanjem jufki. Ovo ćemo poklopiti, razvući drugu jufku i dodati na ovu. Malo ću je premazati uljem. I posuti palintu. I ovako ide na pečenje. Po tepsi sam stavio malo žara i mora bude tiha temperatura. Sad ću postaviti sač, isto ću staviti malo žara i tako ću peći 20 minuta.
Prošlo je tačno 15 minuta, sad ću provjeriti kako izgleda. To je to skoro pečena. Sad ćemo je pojačati malo žar i za 2 minute je gotovo. Još 2 minute je prošlo. Sad ću poprskati toplom vodom iz ruke malo.